Vani su padali pijanci umjesto snijega. Bio je siječanj ili januar, ne sjećam se više. Pozvan u tuđi stan, sjedim u njezinoj sobi, bez svjetla, ona u opasnoj dobi, a ja, poput pjetla, pričam joj pjesme. Ona se divila bedrima, dojkama, kukovima, svim svojim sokovima. Ona se divila mojim stihovima, a ja sam pio vinjak. Jedino što je znala reći, pa to je krasno. I meni je sve bilo jasno, i užasno, i strašno, i žao. I sva bih blaga dao da mi se vrate riječi što sam joj rekao, ali bilo je već kasno. Ona je ležala pored kamina i kao da se kaje, rumena od vatre vina, plakala je i nehoteći griješila je milujući jastuk, misleći pritom da sam vuk koji će skočiti. A ja sam bio pozvan, ako se ne varam, u ovaj stan tek nešto popiti. I sjedio sam potpuno miran. Dosada je glodala tišinu, vatra se jarcala u kaminu, a ona je pričala o svojoj mački i o ludnici u diskiću i o nekom crnom mladiću koji ima kola i 10 milijuna na knjižici. I meni je sad stvarno sve bilo jasno. I rekao sam djevojčici, pa to je krasno, to je zaista krasno. I otišao sam, padajući sa snijegom po ulici.